Glavni junak tajne crne kutije je Vito. Radnja romana počinje puno prije nego što se Vito rodio. U vrijeme kada je Vitin otac bio dječak. U to vrijeme Požega je izgledala sasvim drugačije nego danas. Mobiteli nisu postojali, za računala nitko nije čuo, a televizori su bili luksuz. Vitin djed nije bio bogat čovjek, ali je svome sinu, Vitinom ocu, odlučio pokloniti televizor za rođendan. Dugo, dugo je štedio da bi to mogao postići. U to vrijeme u Požegi se televizor mogao kupiti samo u jednoj prodavaonici. Kad je Vitin djed sa svojom ušteđevinom došao do te prodavaonice, na vratima je ugledao natpis "Vraćam se odmah". To "vraćam se odmah" moglo je značiti 5 minuta, moglo je značiti 10 minuta, moglo je značiti i 45 minuta. Vitin djed morao je čekati. Požežanin štampar bio je veliki svjetski putnik. Na jednom od svojih putovanja u Africi misteriozno je poginuo. Njegova udovica odlučila je rasprodati sve što je on skupio tijekom svojih putovanja. Čekajući da se otvori prodavaonica s televizorima, Vitin djed slučajno je došao na rasprodaju. I među svim tim egzotičnim suvenirima ugledao je crnu kutiju za koju je zaključio da je televizor. Crna je kutija bila znatno jeftinija od televizora u prodavaonici. I zato je Vitin djed odlučio kupiti. Kada se Vitin djed vratio kući s crnom kutijom, nastalo je opće oduševljenje. Vitin otac bio je presretan. Prvi u susjedstvu imaju televizor. No onda su crnu kutiju pokušali uključiti u struju i nisu uspjeli. Pa su zvali električara, ni električar nije uspio. Na kraju im je električar rekao da crna kutija, iako izgleda kao televizor, ima i ekran kao televizor, možda uopće nije televizor. Vitin djed crnu kutiju je pokušao vratiti tamo gdje je kupio, no rasprodaja je već bila gotova. Vrata su bila zaključena. I tako je crna kutija, nakon velikog oduševljenja, cijeloj obitelji priuštila veliko razočarenje. Na kraju je završila na tavanu. I bila je na tavanu obiteljske kuće sve dok ju puno godina kasnije nije našao Vito. Vito je za crnu kutiju smjesto zaključio da bi to moglo biti računalo. Samo i on je imao isti problem kao i njegov djed i njegov otac prije njega. Nije vidio niti gdje bi se mogla priključiti na struju, a nije vidio ni gdje bi se mogla priključiti tipkovnica. Vitin otac, direktor je banke, u kojoj je glavni za računala Ben. A Ben je jako dobar s Vitom jer su obadvojica ljubitelji kompjuterskih igara. Zato dječak zamoli Bena da mu pomogne s crnom kutijom. Ben se namuči i na kraju uspije pokrenuti crnu kutiju, ni sam ne znajući kako. Na kraju Vito i Ben shvate da bi bilo puno bolje da to nije učinio. U Požegi se pojavljuju nekakve opasne spodobe koje su silno zainteresirane za crnu kutiju i za one koji se s crnom kutijom bave. Benove aktivnosti privuku i pozornost požeških kriminalaca. No to je dječaku i stručnjaku za računala najmanji problem. Policajci im ne mogu pomoći. Na kraju Vito ostane potpuno sam u užasno opasnoj igri koju mora odigrati do kraja i mora riješiti tajnu crne kutije.